Vas poprilično burno dočekan sad prije nekoliko minuta u Petrinji, čak je i nekako druga poletila prema njemu. Kako komentirate to? S koje strane, lijeve ili desne? Njemu s lijeve. Onda lijeve ekstremizam. Opet, dakle nema desne. Jel biste se vi uopće pojavili u Petrinji godinu dana nakon, na njegovom mjestu? Ako bih imao šta pokazati. Dakle, mislim, tamo će se potpisivati ugovor, koliko sam shvatio, o izgradnji sportske dvorane. Gledajte, to je već facility koji meni više ne igra. Nema priprema za olimpijadu. Ljudi s kojima sam danas bio u Sisku, ne mogu napraviti dva čuća. Dakle, njima trebaju stanovi. A ne sportska dvorana. I drugo, vidim da je tamo nekakav koncert danas. Kad je to proslava potresa ili godinu dana obilježavanja. Koncert. Ne znam.